Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju koju donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. Neopisivo slavlje u Splitu Srebrne vatrene dočekalo preko 50 tisuća ljudi. Nakon 50 godina čekanja u promet pušten novi Čiovski most. Željeznica uskoro stiže do Resnika. U Splitu održan radni sastanak iz Ministarstva prometa poručuju kako se radi o projektu od izuzetne važnosti. Nakon zagrebačkog dočeka, doček za pamćenje petorici srebrnih vatreni u utorak su priredili Splićani. Više od 50 tisuća vjernih navijača dočekalo je Perišića, Rebića, Bradarića, Kalinića i Strinića, koji su na splitsku zapadnu obalu stigli s morske strane, a onda su u otvorenom autobusu stigli do središnje pozornice na Rivi. Sve je pratio kolega Luka Medić. Još jednom Split je dokazao kako zna dočekati svoje ljubimce. Hrvatski reprezentativci koji su na svjetskom prvenstvu osvojili srebrnu medalju, a koji dolaze iz Splitsko-dalmatinske županije, doživjeli su još jedan spektakularan doček. Ivan Perišić, Ante Rebić, Ivan Strinić, Filip Bradarić i Lovre Kalinić nakon slijetanja u Resnik krenuli su prema Splitu u stilu Gorana Ivaniševića, brodom. U trenutku kada su se pojavili ispred grada, na Rivi je nastao totalni delirij. Srebrna petorka iskrcana je na zapadnu obalu odakle je u otvorenom autobusu stigla do ispunjene Rive. Posebno emotivno bilo je to za Ivana Strinića koji je jučer proslavio rođendan. Ljudi, hvala vam na ovih mjesec i pol dana. Podrške! Hvala vam što ste došli u ovakvom broju. Jer ovo samo Split može napraviti. Nisam ko brada dobija da govora, ali evo još ću vam jednom zahvaliti na ovakvoj prekrasnoj dobrodošlici, isto kao jučer i u Zagrebu. Publici se obratio Ivan Perišić koji je istaknuo kako mu je životna želja jednog dana vratiti se u Split i osvojiti naslov prvaka s Hajdukom. Jučer smo bili u Zagrebu kao što svi znate. Doživjeli smo stvarno doček koji nismo mogli sanjati. Ne znam šta bi rekao. Zagreb je Zagreb, ali Split je Split. Sanjao sam stvarno ove trenutke kad sam bio dijete, kad sam počeo igrati nogomet, da zajedno postavim naslov prvaka Hrvatske s Hajdukom ovdje. Letalo golosti, išao sam drugi putem, ali uvijek ima vremena i hoću završiti karijeru ovdje u Splitu. Brojni glazbenici zabavljali su jučer splitsku publiku, a među njima i Mate Bulić. Nezaboravno, impresivno, ja nema riječi. Sad sve što kažem istrošeno je. Samo ću kazati ovo, sretan sam, kao da smo prvi, a jesmo prvi. Samo toliko. Bože, hvala ti na ovom
Novom Daru. Ja predstavljam taj narod u smislu pjesme večeras ovdje na rivi. I rekao sam, ja nisam mogao vjerovati da toliko ljudi s ponosom, toliko volje, snage je bilo svatrane. Ja to je neopisivo, evo kako kaže pjesma, a i više od toga. A evo što Splićani kažu o svečanom dočeku. Moje srce je preveliko jer ovi momci igrali su hrvatskim srcem za hrvatsku domovinu. I svaka im čast i ovaj ću dan pamtit čitavog svog života. Odlično, super, najbolje. Bolje ovdje u Zagrebu, da uvijek bolje kod nas. Bilo je! Kaže samo Split more, nikad drugi! Znači, odlično slavlje, nevjerojatno. Samo nismo nažalost uspjeli da bi potpisali, Mate Bulić je riješio stvar. Nažalost, Republika Hrvatska odvaja iznos koji je ravan statističkoj pogrešci za sport. Dakle, ljudi, osvijestimo se, u Zakonu o sportu piše da je sport djelatnost od posebnog društvenog interesa. Ovo je jedan veličanstveni doček koji je priličili ovim momcima. Svaka im čast i od srca im se zahvaljujemo i mislim da je Split danas na pravi način pokazao kako se slave pobjednici. Tako je Split priredio još jedan veličanstveni doček koji odlazi u rang onoga Hajduku ili Goranu Ivaniševiću i na najbolji mogući način zahvalio se reprezentativcima koji su posljednjih mjesec dana učinili Hrvatsku ponovno ponosnom. Nakon povijesnog dočeka vatrenih, povijesni dan za Trogirić i ovo. Pritiskom na gumb za podizanje rampi, predsjednik vlade Andrej Plenković u pratnji ministara simbolično je pustio promet most Kopno-Otok Čiovo, koji će napokon riješiti prometne čepove u turističkoj sezoni. Oduševljeni stanovnici dočekali su ovaj događaj s posebnom emocijom i velikom euforijom. Na terenu je bila i Lea Vukić-Petrović. Nakon pola stoljeća čekanja, most van čežnja pušten je u promet, kao što vidite iza mojih leđa, i sa strane promet se nesmetano odvija. Čiovo i kopno grada Trogira povezani su novim mostom koji će građanima i Trogira i Čiova olakšati život, smanjiti prometne gužve i otvoriti nove investicijske mogućnosti. Ludo i nezaboravno je danas na otvorenju bilo. To su riječi kojima možemo opisati najbolje emocije koje su danas navirale od Trogirana i Čiovljana, posebno u trenutku kada je novi most prošetao predsjednik vlade Andrej Plenković. Pogledajmo kako je bilo. Moje srce zna, Trogir je stari grad, ja živi. Je naša kolina. Nakon više od 3 godine gradnje u promet je pušten most koji povezuje Trogir i Čiovo. Događaj je to za pamćenje koji su jedva dočekali stanovnici Trogira, Čiova, ali i okolice, koji su poput stampeda nahrupili na novi most. 30 godina čekam Čiovski most, živim u Šaldunu i čekam kupiti auto samo kad prođe Čiovski most. Dovoljno mi je samo to. Sretna sam! Živjela Hrvatska! Ja isto mogu reći, prije 40 godina kad sam iz Imotskog došla, kad bi naišli s cestom, morali bi bižati, bi nas more ispiralo. A danas, 40 godina poslije ovo doživiti, sve nam je Bog da, samo još jedinstvo, onda nam niko nije ravan. Sretna, preponosna. Napokon, sretni, presretni, jedva dočekali. Predsjednik vlade Andrej Plenković prošetao je novim mostom u društvu ministra mora, prometa i infrastrukture Olega Butkovića, ostalih ministara, pojedinih saborskih zastupnika, čelnika Splitsko-dalmatinske županije, grada Trogira, općine Okrug te lokalnih mještana. Bez tradicionalnog presjecanja vrpce, pritiskom na gumb za podizanje rampi, simbolično je pustio promet most kopno Otok Čiovo. Mislim da će otvaranje ovoga mosta danas, na početku, možemo reći ili u srcu turističke sezone, značajno rasteretiti već nadaleko, nažalost, poznate prometne gužve koje su nastajale u Trogiru, ubrzati protok ljudi, dostavu svega što je potrebno za turističku sezonu i omogućiti praktički jednom dijelu Splita, mogu to tako komotno reći, da živi na kvalitetni način. Zahvaljujem izvođačima, zahvaljujem Hrvatskim cestama, gospodinu Škoriću, svima koji su bili angažirani, Štrabagu,
Krku na dovršetku ovoga projekta koji doslovno mnogim našim otočanima ovdje na Čiovu život znači. Činjenica je da je bilo dosta problema oko ovog projekta, to svi znamo, da je jedan izvođač nakon raspisivanja prvog natječaja došao u probleme, morali smo raskinuti ugovor, kad kažem mi, Hrvatske ceste, i naravno raspisati novi natječaj, i termin je bio do početka turističke sezone. Bogu hvala smo evo to uspjeli napraviti, hvala svima, hvala predsjedniku vlade što je došao, što je davao podršku tom projektu i kao i svim drugim projektima, i naravno Hrvatskim cestama, izvođačima, projektantima, svima koji su dali veliki doprinos u realizaciji ovog projekta. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković najavio je i ostale projekte za Splitsko-dalmatinsku županiju. Sada nastavljamo dalje, idemo s Pelješkim mostom, kao što znate, do godine otvaramo most Svilaj na 5C koridoru, počinjemo most, kad govorimo o mostovima, most kod Gradiške, ide natječaj ove godine, tako da bit će puno, puno velikih projekata, mostova, cesta, željezničkih pruga, i to je naravno što je ovo što je rekao i predsjednik vlade. I realiziramo i planiramo velike infrastrukturne projekte uz pomoć Europske unije, naravno i ovaj projekt je, tu se zahvaljujem i ministrici Žalac, jer je ovaj projekt koji je bio u jednom trenutku i upitan što se tiče europskog financiranja, to smo spasili evo svi zajedno, i mislim da možemo biti svi ponosni danas da je ovo gotovo. Novi most zasigurno će rasteretiti grad Trogir i olakšati promet. On neće u potpunosti sigurno riješiti u udarnim mjesecima potpuno prometne gužve grad Trogir, ali će značajno ublažiti sve te probleme. Zapravo on će biti u funkciji kao obilaznice samog središta grada, a znamo i sami da je toliki promet imao negativan i štetan utjecaj na samu povijesnu jezgru grada, koji je pod zaštitom UNESCO. Tako da bit će puno lakše živjeti u samom središtu grada nakon izgradnje ovog mosta. Most kopno otok Čiovo dug je 578 metara s upornjacima. 13,30 metara most je širok, a oko 2600 tona čelika utrošeno je za konstrukciju mosta. Ova investicija teška je preko 200 milijuna kuna, od čega se 85% tog iznosa financira iz EU fondova. Nakon 50 godina čekanja, napokon smo danas dočekali taj dan da se otvori most, i ovo je povijesni dan, ja bih rekao povijesna godina za grad Trogir. Otvara se Čiovski most i okreće se nova stranica u povijesti grada Trogira, i ovo je most koji doslovno život znači u Trogiru, jer znamo šta je prije bilo i da se ne hitna ne bi mogla ni vatrogasci probiti na Čiovo, i vidimo da su građani, svi smo presretni. Evo, nadam se prvo da će most dobiti ime Čiovski most, jer stvara kopne otok Čiovo. A što ovo za nas znači? Pa jedan povijesni događaj, jedan projekt koji je gotov, projekt mosta. Nadamo se da će biti projekt državnih cesta i pristupnih cesta oko mosta. S time što smo dobili? Pa dobili smo da ćemo u budućnosti povećat će se gospodarstvo, odnosno turizam na otoku Čiovu, poradit će nekretnine na otoku Čiovu, riješili smo prometnu infrastrukturu kao jedno od bitnih značajki sa ovim mostom vezano za razvoj turizma, i nadam se da Čiovo jedna budućnost svjetla očekuje nakon ovoga. Pristupne ceste prema novom mostu još uvijek nisu dovršene, ali uskoro će i one biti realizirane, potvrdio nam je to trogirski gradonačelnik Ante Bilić. Pristupna cesta na čiovskoj strani, po informacijama koje imamo, nažalost još nije spremna za puštanje u promet, ali bit će uskoro, još se čekaju u biti, samo koliko ima informacija, neke uporabna dozvola, a pristupna cesta na kopnenoj strani se očekuje početkom sljedećeg tjedna. Učer je bio tehnički pregled, ona će isto jako, jako rasteretiti, jer će voditi direktno na zaobilaznicu i nećemo morati ići na plano, ali evo, rekli bi se strpljen spašen. Pa za pristupnu cestu na kopnenoj strani očekujemo će biti sljedeći tjedan, a u narednih mjesec dana bi trebala biti i spojna cesta na Čiovu gotova. Grad Trogir dobio je dakle dugo iščekivanu novu vizuru, a njegovim stanovnicima kao i Čiovljanima pao je kamen sa srca koji ih je pritiskao godinama, dobivajući na težini svake sezone kada su im se pridruživali deseci tisuća turista. S njihovim problemima najbolje bio upoznat splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Pa bilo je svega, a možda će najbolje ilustrirati riječi ministra Butkovića neki dan kad me je zvao, pa je rekao: eto Bobane, jesi li sad sretan, gotovo je. Sad znate koliko sam uložio i truda i napora i koliko je zivkanja, ali nije bilo u mojoj moći. Došlo je kraju napokon, no vratimo se na ovo. Danas je se taj događaj, vrlo brzo očekujemo na krajnje istočnoj strani, ili bolje rečeno jeste susjedna županija, ali na krajnjem jugu naše županije, početak novog projekta Pelješkog mosta, a sada svi skupa za sukat rukave i rješavati prometnu infrastrukturu aglomeracije Splita.
Kako bi obilježili ovaj povijesni trenutak za Trogirane i Čiovljane, grad Trogir i općina Okrug organizirali su veliku feštu. Sve starta večeras od 20 sati 30 minuta na parkingu Nasip Brigi, nedaleko od Novog Mosta, kada će se održati koncert jednog od najpoznatijih lica domaće zabavne scene, popularnog Joška Čaglja Jole. Osim Jole, sve prisutne zabavljače i Klapa Mindula i Trogirski Kanti. A dobra zabava i ovaj povijesni, itekako povijesni trenutak zaokružit će spektakularni vatromet. Jedan od glavnih prometnih projekata o kojem se raspravljalo i na nedavnoj sjednici vlade u Splitu je produženje željezničke pruge do aerodroma u Resniku, čime bi se spojile splitska trajektna i zračna luka. Prošle godine te dvije luke imale su više od 8 milijuna putnika, a kada bi došlo do realizacije planiranog projekta, došlo bi do rasterećenja prometnica, kako brze ceste, tako i splitskih gradskih ulica. Na nedavno održanoj sjednici vlade u gradu Splitu dosta se pričalo o prometnoj infrastrukturi šireg splitskog područja, ne samo o cestovnim pravcima, nego i o željezničkim. Jedna od glavnih ideja koja se već godinama spominje, a izgleda kao da će se uskoro početi realizirati, je željeznica od trajektne luke do zrakoplovne luke. U 2017. godini obje luke imale su ukupno 8 milijuna putnika i upravo je to razlog zašto se ovaj projekt što prije mora realizirati. Kojima ćemo krenuti dalje u razradu konkretnih mjera kako bismo došli što prije do onoga cilja koje je svima interesuje, a to je gradska željeznica koja spaja dvije najvažnije luke u ovome dijelu, rekao bih, hrvatskog Jadrana. Prošle godine zračna luka u Split u Kaštelima je zabilježila 3 milijuna putnika, trajektna luka koja je u neposrednoj blizini ovog zapuštenog željezničkog kolodvora, oko 5,5 milijuna putnika. Dakle, između dvije zračne luke na ovih 26 km pruge, ceste i prostora, među kojima je nekoliko gradova, Trogir, Kaštila, Solin i Split sa aglomeracijom, više od 350 tisuća ljudi, naprosto zahvaljuje i zaslužuje kvalitetniji prijevoz. To je ono o čemu ćemo danas raspravljati u vagonu i dalje na radnim sastancima. Gradonačelnik se osvrnuo i na još jedan dugo iščekivani projekt, željeznički kolodvor u Kopilici. Rekao je kako će i dalje željeznica ići do trajektne luke, ali u manjem opsegu nego danas. Željeznica će dolaziti ovdje, ali u manjem opsegu i na drugome mjestu, nadamo se, u Kopilici. Međutim, da bi imali kvalitetniji i intenzivniji promet na našim kolodvorima, trebamo željeznicu. Koju? Koja dolazi iz Europe, ne samo iz zračne luke, nego iz Europe. Dakle, paralelno, ako se sjetite, i u uvodnome dijelo i ministar Butković i premijer, ali i ja na sjednici vlade govorili smo o nužnosti modernizacije pruge prema Zagrebu. Naša djeca od 25 godina i mlađi ne znaju što je vlak put Zagreba. Dakle, ovdje ne razgovaramo isključivo samo o gradskoj željeznici, nego o željeznici na hrvatskom jugu. Predsjednik uprave HŽ putničkog prijevoza Željko Ukić istaknuo je kako je cilj radnog sastanka bio pregled postojeće, ali i planirane infrastrukture. Prvenstveno je cilj izgradnja novih stajališta na postojećoj trasi, paralelno dok se radi i odgovarajuća dokumentacija za buduću trasu. I naravno, isto kao što je gradonačelnik rekao, samo zajedničkim trudom ministarstva, lokalne samouprave i željeznice može se unaprijediti ovaj cijeli sustav gradske željeznice i gradskog prometa na ovom području. Iz resornog ministarstva poručili su kako su grad Split, ali i Splitsko-dalmatinska županija u posljednje vrijeme pokazali veliki interes za rješavanje prometnih problema, prije svega u cestovnom prometu, ali jednako važna je i sanacija željeznica, kao i spajanje zračne luke na već postojeću infrastrukturu. Vrlo smo veseli da se prepoznala ovakva i da ovaj prijedlog je došao iz grada Splita za povezivanje u željezničkom prometu i povezivanje sa željeznice sa zračnom lukom. Je jako bitno koncepta vezano pogotovo uz razvoj integriranog prijevoza Republike Hrvatske. Pratili ste svi na otvorenju aerodroma dr. Franjo Tuđman riječi predsjednika vlade, a to je upravo bilo upućeno strateške poveznice i razvoj željezničkog prometa i željezničke infrastrukture. Mi danas možemo se pohvaliti da imamo, kaže infrastruktura, kao upravitelj infrastrukture, otprilike što u pripremi, što u provedbi, otprilike oko 2,3 milijarde eura vrijednosti projekata. Mislim da te brojke govore same za sebe i mislim da je ovo jedna hvale vrijedna inicijativa
koje će povezati grad Split, pogotovo olakšati kvalitetniji, omogućiti kvalitetniji život samim stanovnicima grada Splita, ali i pripremiti grad Split i u turističkoj zoni, pripremiti grad Split na novo povećanje prometa. Ovo nije prvi put da se spominje izgradnja željeznice do zračne luke, duga je to priča. No državni tajnik za infrastrukturu u Ministarstvu prometa, mora i infrastrukture Tomislav Mihotić kaže kako ovaj projekt ima i glavu i rep, te da je ozbiljniji od svih dosadašnjih pokušaja. Inače, sama zračna luka, to je trenutno jedna od najvećih investicija u državi. Tamo se preko 400 milijuna kuna sada realizira iduće godine. Ona će biti u rangu Zagrebačke i Dubrovačke zračne luke što se tiče svojih kapaciteta za prijem putnika. Što se tiče samog broja putnika, ona je negdje blizu 3 milijuna putnika. Idućih godina će samo to rast, rapidno raste. Porast u prva 4-5 mjeseci ove godine je bio gotovo 15%. Znači, te dvije točke koje će se spajati, zračna luka sa 3 milijuna putnika, trajektna luka sa 5 milijuna putnika, sasvim sigurno opravdava sve ovo o čemu mi danas razgovaramo. Točan datum početka izgradnje pruge, kao i potencijalno vrijeme kada bi projekt trebao biti gotov, nije poznat, jer prema riječima gradonačelnika Opare, ovo je previše vrijedan projekt da bi se špekuliralo o datumima. Jedno je sigurno, a to je kako su četiri velika grada i Vlada Republike Hrvatske pokazala interes za izgradnju željezničke pruge od Splitske trajektne luke pa sve do Resnika. U Podstrani je tijekom ove turističke sezone gorjelo 4 puta. Svi požari u kratkom su razdoblju stavljeni pod nadzor. Iduću sezonu vatrogasci DVD-a Podstrana dočekat će spremni za još jedno navalno vozilo, vrijedno preko 1 milijun kuna. Prije točno godinu dana vatrogasci iz Podstrane bili su razasuti od Šestanovca preko Sitnog pa do svoje općine. Prošlo je točno godinu dana od katastrofalnog požara koji je trajao 3 dana i napravio štetu kao nijedan požar ranije u hrvatskoj povijesti. A danas su vatrogasci ispod strane u zgradi općine potpisali ugovor u kojem stoji kako će u narednih 9 mjeseci dobiti novo navalno vozilo, vrijedno preko 1 milijun kuna. U našoj općini ima dosta uskih ulica. Sva vozila su nam velika. I znači, to vozilo će nam trebati za prvo da možemo lakše prolaziti kroz ove uske ulice i da možemo čuvati našu odmještana imovinu, kuće i sve drugo ostalo i to je to. Ne bi, znači, to je vozilo iz zamjenjivo vozilo koje je 30, zapovjednik reka 36 godin staro. Imamo dosta opreme, zahvaljujući općini i zahvaljujući našim donatorima. Nažalost, prošlu godinu bio taj veliki požar i ljudi su nam donirali i opreme i tako. Sad smo, šta se toga tiče, kada je to vozilo, nadamo se još izgradnju vatrogasnog doma i to bi bilo to. Zapovjednik Podstranskog DVD-a prisjetio se te paklene noći 17. na 18. srpnja prošle godine. To je požar koji je trajao 3 dana prije i došao u Podstranu preko brda, spustio se na najgore moguće mjesto, tamo gdje ne mogu prići vozila. I naišao je, kad su bili umorni ljudi, tu vozila su bila, neki u Šestanovcu, neki su bili Strinjine, Tugare. I to se desilo stvarno, ja mislim da se to neće nikad više desiti tako nešto. Imali smo požar nakon 2 mjeseca poslije koji je došao iz pravca Jesenica, to smo odradili, reka bi, fantastično. Imali smo ujutro mali problem kad se on sa brda spustio ponovo dolje, zaprijetio malo selo, ali hvala Bogu kiša je tu došla i malo nam pomogla. I ove godine vatrogasci ispod strane imali su susrete s vatrom, ali požari na sreću nispbili veliki kao lani. Počela po strane ovog godina već imala 4 manja požara, ali mi dežuramo 24 sata dnevno, imamo 4 do 5 ljudi, zavisi koja smjena, tako da smo zašli odmah 2 vozila. Najopasnije je bilo u nedjelju ujutro oko 8:45, požar je bio u godinu po strani, zapalila se trava i nisko raslinje, ugašanje za jedno 25 minuta je stavljen pod kontrolu i za jedno 45 minuta je ugašen skroz. Tu izašli su nam pomoći i DVD Žrnovica i jedna vatrogasna postrojba, izašli smo i mi sa 2 vozila. Proizvođač ovog navalnog vozila je jedna domaća firma iz Ozlja, a predstavnik te tvrtke svjestan je jednog od najvećih problema hrvatskih vatrogasaca. Sadašnji vatrogasni park je izuzetno star, prosječna starost vozila je preko 25 godina, a vatrogasci normalno koriste vozila koja su stara i više od 30 godina ili 35 godina.
Mislimo da bi se da bi vlast trebala naći neka rješenja, da bi trebala imati sluha za ovakve projekte koji se u biti odrađuju, sve se odrađuje gotovo dobrovoljno, a tvrtke iz Republike Hrvatske bi isto u tome našle interes. DVD ispod strane još će ovu požarnu sezonu odraditi sa starim navalnim vozilom koji ima gotovo 40 godina, a onda će već idućeg ljeta u sastavu ući novi član, potpuno novo i moderno opremljeno navalno vozilo. Tradicionalno na splitskim ulicama u turističkoj sezoni možemo vidjeti i strane policajce. Kao i prethodnih godina, i ove godine u Dalmaciju su stigla dva francuska policajca, a sve kako bi pomogli svojim sugrađanima na ljetovanju ukoliko naiđu na određene poteškoće. Splitski policajci dobili su još jedno pojačanje ove sezone. U narednih mjesec dana na ulicama Splita radit će i dvojica francuskih policajaca, koji će biti na usluzi svim onima koji dolaze iz francuskog govornog područja. Nije to prvi put da pripadnici francuske policije stižu u Split, sve je to plod odlične suradnje između Ministarstva unutarnjih poslova te dvije države. Ova dva policijska službenika uz potporu veleposlanstva, ja vjerujem da ćemo dobiti ovaj jedan strukovni nastavak te jedne lijepe suradnje između Republike Francuske i policije Republike Francuske i Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske. Oni su ovaj put prvi, a mi drugi. Sljedeći put se nadamo da ćemo mi biti prvi, a oni drugi, i to bi bio jedan dobar oblik i nastavak te suradnje. Iz francuskog veleposlanstva ističu kako ovo jako bitna stvar za Francusku republiku, jer u Hrvatskoj ljetuje više od pola milijuna gostiju iz Francuske. Mi zahvaljujemo gospodina Marendić, zahvaljujemo gospodin Milina, glavni ravnatelj iz MUP-a, jer za nas tu suradnju je jako, jako ozbiljna stvar i mi nadamo se da to će biti korisno za naši turisti, francuski turisti, jer mi sada očekujemo više od 500.000 Francuza u Hrvatskoj ove godine, znači za naš ta suradnja je jako velika stvar. Evo, naši mladi žandarm su tu s nama i nadam se da će biti korisno. Ja znate, u Surjanu uvijek je korisno i za Hrvati i za Francuzi. Orien Rajon, policijski je službenik s juga Francuske, u Hrvatskoj je prvi put bio još u doba bivše države i od onda stalno posjećuje Lijepu našu. Ova misija je vrlo bitna za mene, zašto sve je odlično, a kolege, grad. I ovo je uvijek interesantan da raditi u drugoj zemlji, vi rastite profesionalno. Matija Stadić živi u jednom od pariških predgrađa. Hrvatski govori vrlo dobro, ali to nije ni čudno jer su mu roditelji podrijetlom iz Slavonije, pa se u kući priča hrvatskim jezikom. Ovo će mu biti drugi put da u Hrvatsku dolazi raditi u sklopu ovog projekta. Čast mi je doći ove godine na zahtjev hrvatskih vlasti za kreiranje europske policijske postave za, što se meni čini, drugu godinu. Prošle godine policija ali i cijeli stanovnici Splita dočekali su me vrlo dobro. Mislim, sve je prošlo vrlo dobro prošle godine. I bili smo na mogućnosti da radimo zajedno u najboljim uvjetima. Samo ponekad Francus kad dođe u drugu državu, ako na primjer izgubi papira i mislim pasoš ili osobna, i ako ne zna da priča engleski, onda mi smo ovdje da damo pomoć za njih. Francuski dvojac bit će raspoređen na područje prve i druge splitske policijske postaje. Nama je zadovoljstvo što ove godine možemo ugostiti francuske policijske službenike. Oni su prošle godine potvrdili svojim radom visoku razinu profesionalizma i kooperativnosti s našim policijskim službenicima. Ono što je možda bitno, sve podatke o njihovom boravku na našem području imaju i druge žurne službe i mi smo zajedno s njima
u stanju i spremni smo pružiti pomoć u svim situacijama kad bi to francuski državljani tražili. U policijsku upravu Splitsko-dalmatinsku osim francuskih policajaca stigli su policijski službenici iz 6 zemalja koji će u okviru projekta Sigurna turistička sezona međunarodna policijska suradnja policije u Odori službu obavljati na području policijske uprave Splitsko-dalmatinske. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećam na najzanimljivije teme emisije. Neopisivo slavlje u Splitu Srebrne vatrene dočekalo preko 50.000 ljudi. Nakon 50 godina čekanja u promet pušten novi Čiovski most. Željeznica uskoro stiže do Resnika. U Splitu održan radni sastanak iz Ministarstva prometa poručuju kako se radi o projektu od izuzetne važnosti. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!